suprotno europskim zdravstvenim preporukama, najavljuje ublažavanje mjera za blagdane. A ono što je najzanimljivije, premijer Plenković je nenadano odriješio kesu da bi pozvao naše iseljenike natrag u Hrvatsku. Sve su to posredni rezultati prikupljenih potpisa gdje vidimo jedan očaj i pogubljenost. Zbog čega? Zbog toga što su građani Republike Hrvatske pokazali nedvosmisleno da žele da ih se pita o načinu upravljanja, ograničavanja ljudskih prava i sloboda unutar ove pandemije. A i u nastavku bile isključivo političke, a ne zdravstvene prirode. Baš zato je nužan ovaj referendum da bi se građani Republike Hrvatske imali pravo izboriti za kvalitetniji način upravljanja ovom krizom, za više slobode, ali i više odgovornosti. To je sve ono što im u ovom trenutku nedostaje. Osim tog posrednog učinka koji je već sada prisutan, očekujemo i konkretne posljedice ove referendumske inicijative. U tom smislu, od predsjednika Vlade Republike Hrvatske i od Hrvatskog sabora očekujemo raspisivanje referenduma i priliku da građani Republike Hrvatske konačno daju svoje mišljenje o upravljanju ovom pandemijom i o COVID potvrdama koje su donesene nelogično, nestručno, neepidemiološki i diskriminirajuće, što je razlog zbog kojih treba ukinuti. Hvala. Da premijer raspiše savjetodavni referendum i vidi što građani misle o ovim pitanjima kad ih je toliki broj potpisao našu inicijativu. Ali on to izbjegava učiniti. I umjesto da se fokusiramo na tu poruku koja i ovom nemogućem roku i nemogućoj količini potpisa jasno poslana, mi se sada moramo opravdavati što nemamo pola milijuna, 600.000, 700.000. Pa poruka građana je nedvosmislena. Želimo da nas se pita. Jedini koji je gluh na tu poruku je premijer Andrej Plenković, koji sve piše, poprima, odnosno razgoličuje svoje diktatorske osobine. Pa dobro bi vam bilo okay,